Ljudi, evo je epizoda 12. Vidimo tamo gdje smo stali. Tako da, bukvalno gdje smo stali. Tako da sada idemo negdje ovdje da pravimo kuću. Mislim da bi oko mjesto bilo evo ovdje. Evo ljudi. Da, ovdje ću da počnem. Samo da uzmem sve ove stvari s kojima pravim kuću. I mogu bi... I ove. Sad stavim ovdje prvo možda. Tako. Sad 1, 2, 3, 4, 5 širine ćemo. Sorry, ajde 6 može i ovdje. Ovo neće mi biti dosta. 1, 2, 3, 4, 5. 6, znači ovdje. Tako, i još ovdje. Ili, da li ovdje je jedno? Jeste. Što da li se čini ovdje? Ipak jeste. Mislim je da ovdje se onako... 2, 3, 4, 5, znači naspram ovog, ovdje nekde. Bi bilo dobro. Da, tako ljudi. Sad kad smo to uradili, sad možemo da počnemo da gradimo kuću. Nemam dovoljno drva. Moram još da cepam. Baby ovca! Oh. Mislim da je to redko, ne znam. Sad cepamo još drva. Dosta imam, valjda. Mislim da dosta imam. Tako, ljudi, sada pretvorim to u plenkove. Da, dosta ću imati. Mislim, u stvari, ne znam. Ovo bit će šarena kuća, ljudi. Ljudi, evo ga. Znači, to je da je gotov. I idem još ovaj prednji. Dobro, sad vratim da uzmem. Mogu bi sad ovdje crafting table, ovdje pećnicu, ovdje furnace. Eto, sad idem još napolje da dovršam neke stvari. Kao na primjer ovdje ovako ograd će biti možda lijep.